Pozdrav svima, dobrodošli u Amiramis kuhinju. Moje ime je Amela. Danas vam donosim jednu poslasticu, u pitanju su princes krofne u kombinaciji žute i crne kreme. Odmah krećemo sa pripremom. U jednu šerpicu sipam 200 ml vode i 100 ml ulja. To ću sve pustiti da provri. I kada provri, sada dajem 6 kašika brašna, smaknut ću ovako sa šporeta i miješat ću dok se ovo brašno i voda sve ne sjedine i dobijemo odgovarajuću gustoću. Evo, na kraju to tako izgleda, sada ću ostaviti da se ovo ohladi. U drugu šerpicu sipam 200 ml mlijeka i pustit ću da provri. A u 3 kašike brašna dodajem 3 žumanca, 6 kašika šećera i 100 ml mlijeka. To ću sve sa sjedini. I kada je mlijeko prokuhalo, sada sipam smjesu od žumanceta, brašna i mlijeka u prokuhalo mlijeko. I sada ću sve miješati dok ne dobijem odgovarajuću gustoću. I sada kada je krema dobila odgovarajuću gustoću, sada ću iskloniti sa šporeta, pokriti sa prozirnom folijom i ostaviti da se ohladi. I sada u prethodno pripremljeno već tijesto za krofne, dodajem jedno po jedno jaje, cijelo jaje, u ovu smjesu idu 3 jajeta. I sve ću da promiješam mikserom da to se sve lijepo sjedi. Zatim u pleh obložen papirom za pečenje i sa nastavkom ove, ajde da kažem, zvijezdice. Pravit ćemo ovako ove, ajde da kažem, malo veće ruže, to jest princes krofne. Radite kao što ja radim u videu. A rijednu sam uključila na 200 stepeni i kada napravite ove princes krofne, stavite u rednu, ukoliko imate ventilator, uključite ga i peći 20 minuta. Napomena, kada stavite krofnice u špored da se peku, 20 minuta ne otvarati nikako špored, da vam ne bi ove krofnice se samo slijepile. I ovdje imam jednu šlag pjenu koju sam pripremila po uputama sa vrećice i sada kada je se film ohladio, dodavati postepeno jednu po jednu kašiku fila u šlag pjenu i miješati. I kada pripremite fil, sada je potrebno ove krofne presjeći na pola. Samo pazite da ostavite, ajde da kažem, kapicu krajem da znate kako ćete koju poklopiti. I sada filom punite krofne. Ovo je jako, jako jednostavan i brz recept. A ukoliko me još niste zapratili na Instagramu, zapratite me amela_emiramis. A ovdje imam jednu šlag kremu koju sam također pripremila po uputama sa vrećice. I nakon što smo napunili ovu vrećicu, sada ćemo preko žutog fila stavljati crni, to jest čokoladni fil. I ukoliko ne volite čokoladu ili vam se ne sviđa ovako da radite, naravno uvijek možete da uzmete šlag pjenu od vanile i umutite i samo preko žute kreme stavite. Zatim preklopite sa ovim kapicama preko cijele krofne i vaše krofnice su spremne. Na kraju je samo potrebno da krofne pospete sa šećerom u prahu. Što više šećera, to će biti ukusnije. Nakon toga prohladite oko sat vremena u frižideru i vaše krofne su spremne za posluživanje. A ukoliko vam se sviđa ovaj video recept, ostavite like, komentarite i nemojte zaboraviti se prijaviti na moj YouTube kanal. A do sljedećeg videa, puno pozdrava iz Amiramis kuhinje. Ćao!